Slažete li se vi sa tezom da je, da je momčad bila podređena Repešinom sustavu umjesto sustavu momčadi? Da, to je nešto rekao pa slično Lato Petrović. Ovako, Repeša je takav trener. Repeša je i u društvu kad se dođe, on nastoji biti dominantna osoba. Jel? I on je takav i kao trener. I u svakom slučaju da je on podredio čitavu momčad sebi i sve njihove igračke kvalitete i podredio svom košarkaškom znanju i svojoj košarkaškoj viziji. Jel? Mm-hmm. Međutim, ovo nije ta momčad. Repeši više odgovaraju momčadi radnog karaktera, gdje nema neki ekstra zvijezda talentirani napadački da oni će uzeti loptu, izaći svi šablona i onda rješavati. Po meni ova reprezentacija više odgovara Aci Petroviću. Mm-hmm. Po stilu njegova vođenja i stilu njegovog treniranja. Da, vrlo interesantno, zato što je i Aco Petrović je prvi od trenera koji je konkretno rekao upravo ovu tezu o podređivanju reprezentacije sustava Repeše umjesto obrnuto, ali nakon toga, upravo zbog toga što se izbornik nije obratio javnosti, onda su krenule špekulacije, pa i ona nema nikakve ljutnje ako i krenu kakve krive informacije. Krenule su naravno kroz naš Nevi sportski tisak, pritisak na Hrvatski košarkaški savez sa željom da se na neki način konkretizira status izbornika. Status izbornika je za sad neriješen. Danko Radić, kojeg smo trebali imati u emisiji, zamolio nas je da ga ne uključujemo u program još ovu nedjelju. Dakle, vjerojatno će kroz sljedeći tjedan imati konkretnije odgovore. Da se ne ponavlja ono što je rekao u sportskim novostima. Mi imamo izbornika, ali izbornik se ne odaziva. Tu je Toni Kukoč, koji se na neki način, evo, kolegi Radičeviću javio i rekao da ga to interesira. Iznenadio sve nas u krajnjoj liniji. Da, to je još jedna, možemo nazvati greškica Jasmina Repeša, gdje je rekao posle utakmice... Ima li ko bolji? Ako ima ko bolji. Uvijek će se javiti neko. Je li bolji ili nije bolji, jer uvijek neko misli da je bolji. Po meni to, mene to iznenadilo, jer to nije stil i način razgovora Jasmina Repeša. Međutim, kad je već tražio, onda je dobio. Jer bez obzira na trenersku karijeru koja je tek u početku Tonija Kukoča, to je preveliko košarkaško ime i čovjek koji je na terenu dok je igrao bio trener. Ko može sad reći ne Toniju Kukoču, ako on stvarno ima želju i volju. Ali sa tim ne treba ni podcijeniti ostale. Ja mislim da mi imamo i stručnjake i druge. Pa imamo u biti, imamo Željka Pavličevića. Imamo Željka Pavličevića, na primjer, koji je bio prvak Europe sa dva kluba. Imamo Skansija koji je bio uzeo medalju na olimpijadi. Imamo Macu Petrovića od mlađih, Petrovića, imamo Spahiju koji su uzeli Eurokup. Onda ide drugi taj red gdje treneri, znači od Anzulovića, od ne znam, Ace Petrovića, nećemo baš Acu u drugi red. Ja sam iskreno, moje mišljenje je da je ovo reprezentacija stvorena za Acu Petrovića. I dat mu još na izbor da on izabere Amerikanca. Uz ovu reprezentaciju koja je sad, moja iskreno izmjena bi bila, na primjer, umjesto Lukše Andrića staviti Bilana i dat Aci da on izabere playmakera na poziciji. Da.